Danas jedna lijepa tura u najdivljiji dio planine Konjuh. Ili da kažem najzaštićeniji. U današnjoj avanturi pridružio mi se Riki, Lukavac Finest. Ostanite s nama do kraja videa i uživajte. Malo ljudi upoznato s tom činjenicom da na planini Konjuh postoji prašuma, prava prašuma. Malo ljudi stvarno upoznato s tim. Većina na Tuzlanskom kantonu, području grada Živince, a i cijeloj Bosni i Hercegovini ne zna da u sjeveroistočnoj Bosni postoji prava prašuma. Evo vidite, uputili smo se u pravcu prašume Studešnice. I ovo su neke od atrakcija koje možete vidjeti u ovom području. Potoci skoro pa presušili. Jako malo vode imamo. Prašuma je dobila ime po istoimenom potoku koji se zove Studešnica. Ujedno to je i voda koju pije grad Banović. Također treba reći da je ovo voda zaštitno područje i nikakva djelovanja čovjeka ovdje nisu dozvoljena. Evo kao što vidite ono što sam malo prije rekao. Neke informacije vezano i za ovu pećinu koju ćemo posjetiti. Vegetacija već postaje jako gusta. Riki, kako se osjećaš na početku ture? Koliko sam spreman, idealno. Uspio sam proći kroz žaru. Sada je Riki tu da se bori. Slobodno ti vrišti. Ništa ćemo kad bude se trebalo. Op, propadne, direktno za map. Hoćeš ti u prašumu da ideš, evo vidiš kako je. A nismo ni ušli još. Jednim dijelom ćemo ići kroz ovaj kanjon od rijeke Studešnice, a njima ćemo se vratiti povratku. Pa je malo challenging. Borba s kanjonom se nastavlja, ja sam našao neki štap. Riki je ponio ove štape za planarenje, a meni je bilo mrsko. Pa moram sad zbog vegetacije koristiti. Tako je. Ova staza je poprilično zarasla i nije očišćena. A i slabo ljudi prolaze odavde, što se može vidjeti. Ali nema veze. Navikli smo na ovo. Ovdje imamo stare stepenice koje je nekada davno uradio. Zaštićeni pejzaž, ali zbog vremena ovdje i vlage mislim da je se urušio. A odavdje kreće uspon ka ovom fenomenu koji liči na hajdučka vrata na čvrsnici. Pa ćemo proći odatle i nastaviti prema pećini. Prelijep fenomen. Da ne misli neko da je ovo jednostavno, već je borba. Teren je jako loši. Evo, Riki se penje i dalje se mučimo. A da probam ovaj fazon sa snimanja sa dvije kamere što Muamer koristi, prijatelj naš veliki. Ukoliko koristite ovakve kamere sa dvije strane, dokaz je da postajete pravi youtuber, influencer, kao što je naš Ramo. Jel to ta? To je ta pećina koja se zove pećina Studešnica. Malo je zarasao pristup, ali evo, izborit ćemo se. Ali prvo moramo malo galamiti zbog naše sigurnosti jer se možda neka životinja unutra nalazi. Medo! Medo! Vidite, Riki nam čisti malo prilaz. Kako priroda pronalazi načine da se rasprostrani,
Možete vidjeti evo i na našoj odjeći koliko ima sjemenki koje se zakačile. Isto tako zakače se i za krzno životinja. Nekada davno sam ovdje bio i sa kolegom Urijem sam ovdje, to jest on je radio topografsko snimanje ove pećine, a ja sam mu pomagao. Onako zanimljiv speleološki objekat. Evo što možete vidjeti, šišmiši bježi od nas. Evo jednog Batmana, ovdje na Rikija. I slijepa temperatura. Temperatura u pećinama je uvijek stalna. Uvijek onaj... Evo nam Batmana, još jednog. Uvijek se, tokom cijele godine istu temperaturu imamo. Malo smo uznemirili šišmiše. A tamo je kraj pećine. A nećemo ići dalje. Malo smo se rasladili u pećini. Dosta je ugodnije nego napolje. Iako nema sunca, nekako je sparno. A i u području smo koje je i prašuma, a i puno vode ima. Napuštamo pećinu i polako idemo ka dubini prašume. U ovom području žive najveće zvijeri Europe. Tako da moramo biti istog razloga oprezni i pažljivi. A evo ovdje je prije nas nešto prošlo teško. Zaštićeni pejzaž Konjuh je podijeljen u 3 zone. Ova zona gdje je prašuma Studešnica se nalazi u pod zonom sa najvećom zaštitom, zoni A. Prije nekoliko godina italijanska organizacija CISP je ovdje radila studiju biodiverziteta uz pomoć stručnu nekoliko univerziteta iz Italije. I na kraju je urađena ta biološka studija biodiverziteta i ovo područje je jako bogato i biljnim i životinjskim svijetom. Možete vidjeti da je staza nepristupačna i divlja. Joj Riki, kad ti djeca s treninga vidi da si u prašumi. Biće krpelja danas. Mi sada nećemo baš duboko ulaziti u prašumu zbog vegetacije i jako je teško kretati se sada, pa ćemo nekom drugom prilikom doći i potpuno istražiti prašumu i napraviti drugi video. A mi smo evo malo odlučili da odmorimo. Neki piknik, hranu ćemo da jedemo. Nismo danas ništa mislili da kuhamo ni da pečemo, jer u strogoj zoni smo zaštite, tako da ne bi izazvali kakav požar ili nešto, ne daj Bože. Nećemo danas ništa kuhati, ni na plin, ni na drva. Riki, uživaš u ručku? Vidite kako, pa šteta, samo nije ona... Bukvalno smo izgubljeni u prašumi. Namjerno smo izabrali ovakav način. Iako imam GPS, namjerno ga ne gledamo, nego baš lutamo prašumom. I strmim liticama i jednostavno da vidimo i osjetimo prirodu i na ovakav način. Je li tako, Riki? Pa tako je nekako. Trenutno smo Riki, prijatelju, kako ocjenjuješ ovo do sad stazu? Izuzetno nepredvidljivo.
Kako i doliči našem vodiču. Nije ba nepredvidivo, nego smo u divljini pravoj. Da vidiš malo i prašuma kako izgleda. Zato možda 50 godina nekom reći, ako više ove prašume ne bude, da si hodao prašumom. Jedna od odlika prašume jeste da nema utjecaja čovjeka na nju. Svo vrijeme koje provodimo ovdje prolazeći nismo vidjeli ni jedno odsječeno drvo. Ni da je grana odsječena, bukvalno sve je prirodno. Pogledajte to rastinje. Moje mišljenje je da je jedini razlog iz kojeg je ova šuma ostala sačuvana je, kao što vidite, teren. Jako je nepristupačno. Vjerujem da istog razloga ovdje nije moglo tek tako da se krči. Gospodine, šta vi to radite? Snimam strizibubu. Još jedno umjetničko djelo Pere Ditlića. Ostalo nam je još malo da siđemo u kanjon Studešnice ili korito potoka Studešnica. Izabrali smo nešto teži način spuštanja, ali da je to isplatio se. Napokon smo se spustili u potok, iako nema potoka, ali koristit ćemo korito kako bi se vratili nazad. Ovo gdje se mi sada krećemo nije najjednostavniji način da dođete do prašume. Postoji mnogo jednostavniji način, a to je da pratite korito potoka Studešnice i tako ćete najlakše da dođete. Mada ni to nije toliko jednostavno. A mi smo izabrali teži put jer kao što ste vidjeli prošli smo i kroz ispod kamenog luka i posjetili pećinu, tako da smo malo lutali kroz šumu da bi došli. Iako ovo izgleda možda opasnije ili nešto, ali ovo je super za ono gore što smo prešli. Evo samo vidite koliko je strmo. Sve ovo iznad nas, a dozgo smo se mi ispustili. Koje je ovo? Ovo opasno. Moj Riki, još uvijek nismo došli na onu početnu tačku odakle smo skrenuli. Hodamo sad preko stabala, kamenja. Valjda se negdje ne krije neki poskok ili šarka. Riki je danas kao trimer. Znači kao da sam trimer sa sobom ponio. Ovo nemojte nikako da radite što ja trenutno radim. Preko suhog drveta da se spuštate. Jer vrlo lako može pući i povrijediti vas. Staza je u pravo dobrom stanju. Stvarno priroda na maksimum. I divljina. Evo jednog potočića u kojem ima vode. I spušta se iz pravca dakle smo mi prošli. Što znači da je vjerovatno izvor negdje gore. Borba sa izlaskom iz prašume se i dalje nastavlja. Zaštićeni pejzaž Konjuh je u najvećoj mjeri proglašen zaštićenim područjem iz razloga kako bi se zaštitili izvori vode, izvori pitke vode koji napajaju obližnje gradove. Tako da još uvijek nam nedostaje adekvatna zaštita za ova prirodna bogatstva koja vidite. Teritorij na kome se nalazi prašuma Studešnica pripada gradu Žvincama. Evo nas, stigli smo na tačku odakle smo skrenuli prema pećini i onim kamenim vratima, kamenom luku.
košnice sa konjuha. Ide sad tuširanje za završetak ture. Osvježavajuća izvorska hladna voda. Završavamo polako sa današnjom turom. Uživali smo pravo, iako je bilo opasnih dionica. Pretplatite se na naš kanal, zapratite nas na društvenim mrežama. Do idućeg videa veliki pozdrav od mene i Rikije. Pozdrav.